Dobro večer, poštovani gledatelji u Otvorenom. Na današnji dan prije 20 godina umro je prvi hrvatski predsjednik dr. Franjo Tuđman. Danas su ga se prisjetili njegovi suradnici i političari. I dok u HDZ-u ističu njegove neupitne zasluge u stvaranju države, oporba upozorava i na neke od propuste, osobito u pretvorbi i privatizaciji. Kakva je bila Tuđmanova politika, kakva je Hrvatska 20 godina poslije? O tome ćemo u večerašnjoj emisiji. Naši su gosti Vladimir Šeks, pročelnik savjetodavnog vijeća HDZ-a i suradnik predsjednika Tuđmana. Dobro večer. Dobro večer. Ante Nazor, ravnatelj Hrvatskog memorialno-dokumentacijskog centra Domovinskog rata. Dobro večer. Dobro večer. Vesna Škare Ožbolt, dugogodišnja suradnica predsjednika Tuđmana. Dobro večer. I Davorko Vidović, politički tajnik SDP-a, a 90-ih potpredsjednik SDP-a. Dobro večer. Dobro večer. Uvodni prilog pripremio je Boris Kanazir. Prije 20 godina tisuće svijeća na Markovu trgu. Ispred predsjedničkih dvora rijeke ljudi koji žele odati počast prvom hrvatskom predsjedniku. Franjo Tuđman rođen je 14. svibnja 1922. u Velikom Trgovišću. Kao mladić sudjelovao je u antifašističkom partizanskom pokretu. U vojnim krugovima ostaje do 1960. kada je promaknut u generala pa napušta vojnu službu i posvećuje se znanstvenom radu, prije svega povijesti. Počeo sam se baviti povijesću jer sam osjetio da se tu bije bitka za hrvatstvo, da se hrvatska povijest sasvim pogrešno prikazuje i da ona službena historiografija, katedarska, akademska i tako dalje, isto tako je daleko od zadaća koje bi trebali imati, tako da sam se počeo baviti uz svoje poslove historiografijom. Prvim hrvatskim predsjednikom proglašava ga Sabor 30. svibnja 1990. nakon prvih demokratskih izbora na kojima je pobijedio HDZ. Posebno je važna Tuđmanova uloga u obrani Hrvatske tijekom Domovinskog rata. 15. siječnja 1992. kada je gotovo trećina zemlje bila pod okupacijom JNA i srpskih pobunjenika, Hrvatska dobiva međunarodno priznanje i nekoliko mjeseci poslije postaje članicom Ujedinjenih naroda. Imamo Hrvatsku! Imamo svoju Hrvatsku! Naša je i bit će onakva kakvi sami želimo. Kao vrhovni zapovjednik hrvatskih oružanih snaga, zapovjedao je nizom vojnih operacija. Nakon Bljeska i Oluje podignuo je hrvatsku zastavu na Kninskoj tvrđavi. Zastava ovdje znači dovršenje dijela uspostave slobodne nezavisne Hrvatske. Danas, 20 godina poslije smrti prvog hrvatskog predsjednika, državni vrh obilazi njegov grob i odaje mu počast. Dr. Tuđman je kao državnik, kao disident, kao povjesničar, kao zapovjednik, kao političar, prije svega kao pobjednik, ostavio neizbrisiv trag u povijesti hrvatskog naroda. Prepoznao je trenutak, predvodio je hrvatski narod u borbi za stvaranje države, isto tako za višestranački sustav, demokraciju, tržišno gospodarstvo. Prešli smo iz jednog totalitarnog sustava u demokratski sustav, stvorili i obranili hrvatsku državu od velikosrpske agresije. Vijenci i svijeće kod spomenika doktoru Franji Tuđmanu u Zagrebu. Tuđmanu kao državniku i vrhovnom zapovjedniku oružanih snaga bio je posvećen okrugli stol na vojnom učilištu koje nosi njegovo ime. Posjedovao sve one vrline koje su bile nužne da bude dobar vrhovni zapovjednik i da bude pravi državnik. U smislu pravodobnih donošenja odluka, u smislu balansiranja u procesu donošenja tih odluka s jedne strane, s druge strane bio vrlo odlučan kad je trebalo pokrenuti vojne operacije i isto tako u njihovu provedbu. Veliki državnik, domoljub, a osim toga po meni i vrhunski strateg iz puno primjera. Evo, jedan od primjera je izlaza Hrvatske vojske na Dinaru u 11. mjesecu 1994. godine. Sve krizne situacije pokušao riješiti dogovorom. Dogovorom i na miran način. Dakle, nije bio samo političar, nije bio samo povjesničar, nije bio državnik, on je bio i mirotvorac. Snovi i ideje prvoga hrvatskog predsjednika ne bi se ostvarili da nije bilo hrvatske vojske, istaknuo je njegov sin. Z njegove zasluge
za stvaranje Hrvatske države su i vaše zasluge, zato što je jedan od ključnih čimbenika stvaranja i obrane Hrvatske države bila i Hrvatska vojska. Uloga Franje Tuđmana u stvaranju današnje Hrvatske nije upitna, no njegovi kritičari kao najveći minus ističu pretvorbu i privatizaciju, propadanje brojnih državnih tvrtki te međunarodnu izolaciju i manjak demokracije u drugoj polovini 90-ih godina. A na Facebook stranici HRT Otvoreno večeras vas, poštovani gledatelji, pitamo što mislite o Franji Tuđmanu. Neka od komentara, kao i uvijek, pročitat ćemo pri kraju emisije. Gospodine Šeks, krenut ćemo od vas. Kada ste vi upoznali Franju Tuđmana? Mislim da je to bilo negdje koncem 86. godine, kada sam ja kao aktivist Međunarodne Helsinške federacije za prava čovjeka prikupljao i osnivanje takvog jednog komiteta i u Hrvatskoj, pa mi je i Franjo Tuđman tada potpisao pristupnicu za ulaska u Hrvatsku sekciju Helsinškog komiteta. Uh-huh. To je bio naš prvi kontakt i prvi naš susret. Ali u svakom slučaju razvijali ste ideju samostalne neovisne Hrvatske. Jedan od utemeljitelja ste Hrvatske demokratske zajednice. Kako je izgledao taj njegov projekt Hrvatske samostalne države? Već prilikom inicijativnog skupa u Društvu hrvatskih književnika 28. veljače 89. godine Franjo Tuđman je tada izložio svoju projekciju suverene nezavisne Hrvatske države, demokratske Hrvatske države i demokratski ustroj. To je isto i u programskoj deklaraciji 17. lipnja na osnivačkoj skupštini Hrvatske demokratske zajednice, gdje je već bio koncipiran cijeli model kako će se postupno prići o ostvarenju Hrvatske suverenosti i nezavisnosti. Tada se govorilo vrlo oprezno, dakle, o konfederaciji, o savezu država, ali krajnji cilj je bio, ako se to ne može ostvariti, da će se ići prema potpunoj nezavisnosti. I konačno i na prvom saboru Hrvatske demokratske zajednice, općem saboru, u veljači 90. godine, ja sam imao zadaću da izložim glavne konture novog hrvatskog ustava, koji je bio projektiran prema Tuđmanovoj zamisli i taj projekt je ugrađen u cijelosti skoro u Božićni ustav od 22. prosinca 90. godine. Koliko je 89. bilo opasno raditi takav projekt? Pa gledajte, iako je Berlinski zid je pao 11. 10. ili 10. 11. bio je potpuni raspad komunističkog sustava. Potrošenoga, istrošenoga, kompromitiranog komunističkog sustava od SSR-a, Jugoslavije, dakle, svih jugoistočnih zemalja, ali je jugoslavenski slučaj bio posebno delikatan. Tamo su se bili nazirali mogućnosti mirnog razrješenja sloma komunizma i tranzicija u demokraciju. Ali ovdje je bila jedna specifična situacija jer je velikosrpski imperijalni pokret koji je težio prema preustroju Jugoslavije, zapravo prikrivenu Veliku Srbiju, i otvoreno se protivio samostalnosti i neovisnosti i odbacivao bilo kakvi konfederalni ili kakvi ugovorni savez, nego je težio jednoj dominaciji. I tu je bila jedna pogibeljna opasnost da su se prvi nagovještaj demokracije koji su krenuli iz prije u Sloveniji pa u Hrvatskoj, da će biti ugušeni silom.
i to su doista i pokušali silom ugušiti. Sjećamo se šta je bilo 17. kolovoza već 90. godine. Balvan revolucija. Već Balvan revolucija, pobuna uz otvorenu pod dijela JNA i srbijanskog vodstva. I konačno u siječnju 91. godine pripreman za dlaku izbjegnut državni udar, uvedena upravo u Hrvatskoj, pohapšeni i poubijani cijelo vodstvo Hrvatske. Dakle, bilo je to vrlo opasno vrijeme. I doista hrabri ljudi, na čelu s predsjednikom Tuđmanom, su se odlučili preuzeti taj rizik i odlučili su krenuti u pohod kroz Hrvatsku demokratsku zajednicu kao stožernu snagu tada i pokret. Odlučili su krenuti u tome sa svim rizicima koji smo imali u sebi, da su nam glave u torbi, da možemo biti ili osuđeni na dugogodišnje kazne ili smaknuti. Ipak je prevladala taj jedan osjećaj da se ide u stvaranje suverene Hrvatske države. Gospođo Škare Ožbolt, vi ste uz prvog predsjednika bili od 91. godine savjetnica, zamjenica predstojnika ureda, pa sve do njegove smrti. Što za vas danas znači 20 godina poslije njegov lik i djelo? Pa meni se čini da, naravno, razmišljam i ja o mnogim potezima koje je vukao tada nekako... Je li to lakše 20 godina poslije? Da, lakše je. Lakše je. Neki put niste razumjeli zašto neke stvari radi. Ali sada je puno jasnije. Bio je izuzetno odlučan u onome što je radio. I čini mi se da sve te odluke koje je donosio, donosio je promišljeno. Donosio je u suglasnosti sa svojim suradnicima. Uvijek se je konzultirao. Uvijek. Nije bio od onih koji su prvo donijeli odluke pa ih onda povlačili ne pitajući nikoga. Sve je iskontaktirao, sve je saslušao, onda bi on donio odluku. Tako da točno je znao što želi. I sad, nakon 20 godina... Jeste li utjecani na njegove odluke? Pa gledajte, ja sam, kako sam radila, bila na početku, bila savjetnica za odnose s javnošću. Često puta u tim, na početku, u ratnim vremenima, bila sam glasnik loših vijesti, posebno sa ratišta. I to je bilo jako, jako teško. Međutim, kasnije znala sam reći nešto što mu se nije svidjelo. Konačno, on je bio predsjednik, ja sam bila samo savjetnica koja mu je davala savjete koje on prihvatio ili nije prihvatio. Ali ništa mi se nije dogodilo zato što sam neki put... Nešto rekla, nije mu se svidjelo. Da, nije. Gospodine Vidović, rekao sam uvodno, od 93. godine bili ste potpredsjednik SDP-a, predsjednik stranke tada je bio Ivica Račan. Jeste li ikada surađivali sa doktorom Tuđmanom? Ja, za razliku od Vesne i Šeksa, nemam osobnu relaciju spram samog predsjednika Tuđmana. No, međutim, s obzirom da sam bio najbliži suradnik Ivice Račana, na neki način znao sam za njihovu komunikaciju koja je... Kakva je bila tih 90. godina? Pa ja mogu reći da je to bila komunikacija u kojoj je postojalo obostrano uvažavanje prije svega. Znalo se tu doći do, naravno, do prijepora i do razlika i razmimoilaženja u mišljenju, ali uvijek uz uvažavanje, uvijek uz jedan vrlo korektan odnos kakav ja priželjkujem danas u hrvatskoj politici, kojega nema. Dakle, ljudi moraju razgovarati bez obzira da li se politički u pojedinim detaljima slažu, ne slažu. Pa i čak i ako postoji generalno strateško razmimoilaženje, ta komunikacija u jednoj ozbiljnom vođenju politike je nužna. Ono što je, evo, iz tih 90. godina se prisjećam, iz ove perspektive, bi zapravo trebalo uvijek kontekstualizirati. Znate, sad neke stvari ja čitam ovih dana posebno i svake godine kad se evociraju ta sjećanja, onda postoji jedna tendencija, ja bih rekao, pojednostavljenog gledanja. S jedne strane, jedno nekritičko, ja bih, ajde, nekako sagledavanje Tuđmana
kao osobe koja nije imala nikakvih pogrešaka, koja je strateški sve dobro odradila i izvedbeno i tako dalje. I s druge strane, postoje oni koji su skloni zaboraviti taj kontekst i vidjeti samo ono što je bilo negativno, a naravno da je toga bilo. Ako se to kontekstualizira, onda se valja imati na umu da smo mi ipak tih prvi 5 godina bili u ratu. Ratnih operacija nakon Sarajevskog mira, tamo 3. siječnja 1992. zapravo nije bilo, ali ili su bile, bilo je, ali su bile znatno strateški promišljene, ali manjega opsega. I ja bih rekao, život je funkcionirao prilično normalno u to vrijeme u Hrvatskoj, ako se zanemari činjenica da trećina zemlje nije zapravo bila pod kontrolom. I ta činjenica se ne smije nikad izgubiti iz vida kad se i analiziraju odluke koje su u to vrijeme donošene. Ja bih rekao da je vrlo pozitivno zapravo kad se gleda s ove distance Tuđmanova uloga u jednom vremenu koje je, Dalmatinci bi rekli, grubo vrijeme, u kojem je i najgore i najniže ljudske strasti dolaze do izražaja u jednoj situaciji egzaltacije i povećanog emocionalnog naboja. Postoji sklonost ljudi da se čine ružne stvari, da je on ipak zagovarao jednu inkluzivnu politiku i ta pomirba na kojoj je on toliko inzistirao je možda iz ove perspektive mi se čini bila uz najveće njegovo dostignuće, a to je po meni mirna reintegracija Hrvatskog Podunavlja. Mislim da je to najveći uspjeh Tuđmanove politike, dakle da se bez žrtava zapravo integrirao taj prostor. Mislim da je to, u dobroj mjeri spriječilo nešto što se moglo dogoditi, što je bila latentna opasnost da Hrvatska se zagubi zapravo u nekakvim ideološkim sukobima koji su izbili na površinu, stara sjećanja, partizani, ustaše i tako dalje. Mislim da je to, da je taj inkluzivni pristup, zahvaljujući njegovoj zrelosti i njegovom tom povjesničarskom razmišljanju, ipak došao do izražaja. I sada onda dolazi drugi dio, o tome ćemo vjerojatno kasnije. To ću vas poslije pitati, može. Samo da se zadržimo na ovom početku stvaranja države. Gospodine Nazor, vidjeli smo i u prilogu, dr. Tuđman bio je zapovjednik svih operacija, ali sam početak, prije rata, osamostalila se država bez vojske, policije, a rat kreće. Dobro, on je bio zapovjednik svih operacija, one su rađene timski, ali upravo to je ono umijeće koje je imao predsjednik Tuđman i koji mi mladi tada nismo razumjeli, htjeli smo sve i odmah, a zapravo je bilo važno imati nekoga sa iskustvom rata i nekoga koji je znao o tome promišljati. Ovo što je rekao gospodin Vidović, ako stvari ne stavimo u kontekst onoga vremena, ne možemo ih razumjeti. Upravo ta činjenica da je u onakvim uvjetima razoružane Hrvatske, znači bez vojske, sa heterogenom policijom, ne zaboravite, u rujnu 90. godine jedva 50% Hrvata je u Ministarstvu unutarnjih poslova Republike Hrvatske. Odgađanje rata, što u Slavoniji nisu mogli razumjeti jer su tamo imali praktično već rat, on je nastao kupovati to vrijeme i uspio je, dakle, što je moguće više vremena kupiti dok nije došlo do grla, dok nije jednostavno u 9. mjesecu više nije bilo dileme oko toga treba li napasti JNA ili ne, ali ovo što je spomenuto nakon 1992. Sarajevskog primirja, za mene je to jedan od dokaza te njegove vještine. Mislim da će to svi koji su proučavali umijeće ratovanja pozitivno valorizirati. Hrvatska je izbjegla totalni rat. Hrvatska potpisuje praktično dolazak snaga UN-a, UNPA zone, a on nastavlja s oslobađanjem na južnom bojištu. Hrvatska je, tada kaže se, u stanju rata ni mira, ali neprestano vodi operacije za oslobađanje teritorija tamo gdje nisu snage UN-a. Ovaj dio je pacificiran, Hrvatska gradi vojsku. Hrvatska vojska se stvara i danas nam mnogi strani stručnjaci priznaju nevjerojatnu tu činjenicu u kojem kratkom vremenu je Hrvatska stasala do 1995. godine zaista jednu pobjedničku vojsku. Naravno, temelj svega je dragovoljstvo, oni ljudi koji nisu štedili tada sebe. Ponavljam, u onim okolnostima, kada nam recimo krajem rujna, početkom listopada
kada je počela, kako je Kadijević mislio, odlučujuća ofenziva na Hrvatsku, kada nam NATO časnici kažu vi Hrvati nemate šanse, takav je omjer snaga, izdržati to, obraniti se, pa još krajem godine osloboditi dio teritorija u zapadnoj Slavoniji, to je nešto što dokazuje da nije sve ni u materijalno-tehničkim sredstvima, da je prije svega u motivu i srcu, ali evo, to što smo izbjegli totalni rat, što smo onda dio po dio Hrvatske vraćali do trenutka dok i svijetu nije bilo jasno da, nažalost, vojna opcija nema alternativu, pa je Bljesak i Oluja su odrađeni i mirna reintegracija, slažio bi se tu sa gospodinom Vidovićem, u samo jednu nadopunu, nema mirne reintegracije bez vojnih pobjeda Hrvatske vojske i Hrvatske policije 1995. godine. Tek kad su poraženi, onda su pristali na mirnu reintegraciju. To je najbolje očitava onaj razgovor u Beogradu, u Dobanovcima, zapravo 14. kolovoza 1995. na 41. sjednici Vrhovnog savjeta obrane Jugoslavije, kad je Milošević pitao svoje generale što nam je činiti, kad mu oni jasno kažu ajmo drugim putem, još imate posla u BiH odraditi, ali tad su mu rekli, što se tiče i Hrvatskog Podunavlja i Vukovara, imamo 11. korpus, tamo je još čitav, imamo zaleđe Jugoslavije, imamo 124 tenka, čini mi se, nabrali u sva ta materijalna sredstva, ali kaže, Hrvati će nas pregaziti ako krenu, takav je bio odnos snaga, odnosno i morala i motiva. Spominjemo mirnu reintegraciju, zapravo, gospođo Škare-Ožbolt, vi ste jedna od zaslužnih pregovaračica što je sve uspjelo tako u miru se odraditi. Spomenuli smo pomirbu. Kako gledate danas? Dakle, Tuđman je mislio pritom ne na političke podjele, nego ideološke. Da. 20 godina poslije opet ih imamo. Pa, on je svoj program na kojem je dobio izbore, na kojem je sagrađena Hrvatska upravo temeljio na pomirbi. Na pomirbi svih Hrvata, na ujedinjenju domovinske iseljene Hrvatske. I to su izuzetno važne stvari. On je znao nama u razgovoru reći narod koji se sukobljava s temama iz prošlosti nema energiju za gledat naprijed i za ostvarivati ciljeve koji su ispred. I bio je potpuno u pravu. Ta pomirba nekako se pogubila u ovih 20 godina. Što namjerno, što evo, jednostavno došli su neki drugi ljudi kojima to nije prioritet. A mislim da je to loše. Jer Hrvatska samo kad je bila ujedinjena imala je sjajne rezultate i ostvarivala je gotovo nemoguće stvari. Samo kad smo bili zajedno, svi. Bez obzira bili mi lijevi ili desni. To nije bitno. Bitno je da smo na bitnim ciljevima svi zajedno. To se nekako pogubilo. Gospodine Šeks, što je ostalo od Tuđmanove ideje pomirbe? Ideja pomirbe je bila ključna za pobjedu Hrvatske u Domovinskom ratu. Jer nije prvi puta u Domovinskom ratu nije ratovao Hrvat protiv Hrvata. Svi smo bili pod jednom zastavom. Dakle, to je ključni korak u stvaranju Hrvatske države. Nakon Tuđmanove osilaska sa političke i životne pozornice, počeli su se postupno ponovo javljati napukline u toj homogenizaciji koje su se širile tako da su zadnjih godina je došlo do vrlo opasnog potkopavanja te nacionalne homogenizacije. Zašto je do toga došlo? Otvorili su se rovovi, ukopali su se, iskopali su se rovovi. Ja mislim da je došlo do toga, do nezrelosti određenih političkih, uvjetno rečeno, elita, koje su prvi korak koji je napravljen, a to je bio nakon Tuđmanove smrti, kada je počeo otvoreni proces takozvane detuđmanizacije, gdje se htjelo u praktičnoj politici
To je počelo sa predsjednikom Mesićem. Detuđmanizacija je trebala obezvrijediti svu Tuđmanovu pozitivnu političku ostavštinu. A na udaru je prva bila ta ideja nacionalne pomirbe. To je kamen temeljac oko kojeg je Tuđman stvorio i sagradio Hrvatsku državu. Onda su došle, kada se počelo usporavati to Tuđmanovo nasljeđe, dakle jedinstvo domovinske iseljene Hrvatske, što Vesna ističe, i to da su Hrvati bili svi pod jednom zastavom, počela su te podjele opet koje su se vukle iz vremena Drugog svjetskog rata i to se kapilarno širilo i provlačilo do danas. I ta podjela sada u hrvatskom društvu ozbiljno potkopava stabilnost Hrvatske države. I ona se mora, i ona, ja mislim da će, ona hoće da će biti toliko razuma u svim i lijevim i desnim političkim opcijama da se zatvore ti rovi, da se prevladaju te podjele, jer će i jedni i drugi, svi će morati shvatiti da to potkopava stabilnost i sigurnost Hrvatske. Gospodine Vidović, nakon smrti doktora Franje Tuđmana dolazi koalicija SDP-HSLS, vi ste i dalje potpredsjednik stranke. Spomenuli ste neke negativne stvari. Je li zapravo tu onda krenulo izvlačenje negativnih stvari? Pa ne, pa ja mislim da je 90. godina oporba u okolnostima i uvjetima kakvi su bili. Dobro, onda... jeste rekli, bile su ratne godine. Je, ali uzmimo, nakon 95. godine Hrvatska je propustila zapravo ozbiljnije zakoračiti u demokratske procese koji su dobrano već se ukorijenili u drugim zemljama koji su prošli tranziciju. I mi smo tu pogubili neko, ja bih rekao, dragocjeno vrijeme. Ne treba zaboraviti, 2000. godine Hrvatska je bila zapravo vrlo izolirana zemlja. Nama je trebalo 7 godina da uđemo u Vijeće Europe, što se gotovo po automatizmu događalo. Bili smo vrlo suspektni u međunarodnim nekakvim... Tuđmanu je na sahranu došao samo Erdogan, ja mislim. Demirel. Demirel od predsjednika. Naša međunarodna... Mi smo bili zatvorena zemlja, zatvoreno društvo. I to je... Pogubili smo tih 5 godina u kojima se moglo puno više toga napraviti. Ali, slušajući ovo, ja se slažem da su loši političari, slabi političari, podkapacitirani političari, kad nemaju viziju i kad nemaju sposobnost strateškog nekakvog promišljanja, vrlo lako skloni potpuno neodgovorno otvarati teme i pitanja zapravo iz prošlosti, ne bi li na tim temama izvršili mobilizaciju onako kako oni zamišljaju svoga biračkog tijela. To je vrlo opasna i neodgovorna zapravo politika. A kad govorimo o tim deficitima, osim tih demokratskih deficita, Tuđman je imao, ja bi čak mogu i razumjeti, s obzirom na njegovu dob, njegovo iskustvo, on je imao jedno romantičarsko poimanje u velikoj mjeri toga suverenizma, koje nije više bilo kompatibilno sa onime, velim, mogo bi sad tražiti opravdanja za to i ako vi želite, moći ćete mi tu oponirati. To je jedno romantičarsko zapravo, jedan romantičarski pristup suverenosti i naciji, i državi i tako dalje, koji je zapravo nas učinio u velikoj mjeri ranjivim u odnosu na te nekakve procese koji su se zbivali svuda oko nas. Ja mislim da smo mi zbog tih 5 godina, od 95. do 2000. godine, dobrano zakasnili recimo za prvo proširenje veliko Europske unije. Da smo ovdje spominjana pretvorba i privatizacija u tolikoj mjeri opustošili zemlju zapravo i podkapacitirali u ekonomskom smislu, da ni po tim parametrima nismo više mogli na neki način se uspoređivati sa zemljama. I nije samo problem bio rat.
Ratne štete su negdje procijenjene na koliko 80 milijardi maraka, to je bilo sad 40 milijardi. Prognanike, izbjeglice smo imali. Imali smo, ali to ne može biti alibi, ne može biti izgovor za ono što je propušteno učiniti. Iako iz ove, s ove distance, 20 godina kako je umro Tuđman, Tuđmana više nema, a mi i dalje nismo bilježili nikakva ozbiljnije stope rasta, niti... Dakle, ne amnestiram tadašnju politiku, niti odsustvo te vizije šta ćemo napraviti, iako je Tuđman bio Europejac po svom izričaju, ali ja bih rekao da je to njegovo europejstvo ili shvaćanje tog europejstva i hrvatstva i našeg suvereniteta bilo prilično arhaično, prilično zastarjelo u trenucima kada je on odlazio iz političke scene i da je zato ta 2000-ta označila zapravo početak jednoga. To nije bila detuđmanizacija u ovom smislu ključnih njegovih zasluga, da tako kažem, i vezani za pomirbu i za rat i oslobođenje, nego za jednu nisku, ja bih rekao, razinu demokratičnosti koju Hrvatska nije trebala. Nepriznavanje, ne znam, izabranih gradonačelnika Zagreba, to sasvim nepotrebno miješanje u to kako će se zvati nogometni klub. Nedavanje koncesije 100 jedinici, što je izazvalo najveći prosvjed. Prosvjed na Trgu Bana Jelačića, da? Dakle, to su bile potpuno nepotrebne, nepotrebne situacije koje su, ja bih rekao, senzibilizirale jedan veći dio građana u ovoj zemlji da kažu ne. Negdje sam prošao podatak da je 89. 90. oko 200 novinara bilo prisluškivano na različite načine. Dakle, radi se o doista ozbiljnim demokratskim deficitima i to je nešto što je trebalo svakako promijeniti. Gospodine Škare Ožbolt, kako se nosio predsjednik Tuđman sa svim tim optužama koje su dolazile na njegov račun? Pa nije bio sretan sa takvim optužbama. Međutim, mi sada govorimo praktički o dva perioda i predsjednika Tuđmana treba promatrati u onom periodu negdje do 96. godine kada je on bio u punoj snazi i dakle, sa svim onim izazovima koje je to vrijeme nosilo. I onaj period kada se on razbolio i kada je praktički na neki način pred kraj života i pustio konce iz ruku. Nemojmo zaboraviti da je to bio polupredsjednički sustav. Na tome ovo što Davorko navodi, ove sve stvari, su već bile u onom periodu kada je on prilično popustio sa upravljanjem, imao neku možda drugačiju sliku od one koja je bila u stvarnosti. Tko je upravljao tada? Molim? Tko je upravljao tada? Kako mislite koji upravlja? Kažete da više nije držao konce u rukama. Jednostavno, ta bolest ga je, posebno 99. godina, ta godina je bila izuzetno, izuzetno teška za njega. To je bio već kraj njegov. Ja mislim da je u to vrijeme došlo pomalo i do izražaja jedan klijentelistički karakter. HDZ je nastao kao pokret i dugo se nije transformirao u političku stranku. U tu stranku je na njezinu masovnost, ušlo svašta. I ja bih rekao da su pojedinci vrlo vješto iskoristili zapravo činjenicu koja je odgovornost Tuđmana za to, ja to u ovom trenutku ne mogu procjenjivati, ali sam proces pretvorbe i privatizacije u kojemu se govori, mnogi zamjeraju da je Račanova vlada propustila, da smo zato izgubili izbore, što nismo napravili reviziju pretvorbe. Jesmo, mi smo je napravili. Od 1327, ja mislim, poduzeća, 1200 i nešto je bilo nezakonito privatizirano. Nezakonito. Dakle, tu je postojala jedna klijentelistička, uhljebnička, lopovska struktura koja se inkorporirala zapravo u tu cijelu priču i koja je u velikoj mjeri onda određivala zapravo i političke procese. Posebno je to došlo do izražaja, velim, nakon Oluje i nakon što je rat de facto završio. Ne može se predsjednika Tuđmana optuživati za bilo kakav grijeh koji je vezan za one makinacije koje su bile skopčane sa pretvorbom i privatizacijom.
predsjednik Tuđman je već 90. godine nakon donošenja Božićnog ustava dao zadaću i Hrvatskom saboru i Hrvatskoj vladi da oživotvori odrednice ustava koje su se odnosile da se ukidano je društveno vlasništvo, da se izvrši dakle, i pretvorba društvenih poduzeća u druge oblike vlasništva. Bio je na snazi Markovićev zakon i htjelo se to spriječiti. Nažalost, nisu bili prepoznati zaštitni, kontrolni, obrambeni mehanizmi koji su trebali spriječiti da dođe do devijacija u pretvorbi i privatizaciji. Ali predsjednik Tuđman je neprekidno inzistirao na otklanjanju, na progonu. Sjećam se ja, dobro, kad bio sam 93. i 94. godine potpredsjednik vlade, zadužen za unutrašnju politiku, gdje je po njegovom nalogu predsjedništvo i vlada, predsjedništvo HDZ-a i vlada, donijelo jedan operativni program da se već tada prvi rudimentarni oblici koruptivnog kriminala da se sasijeku u korijenu na normativnoj razini. Sva ministarstva, sve je krenulo u veliki obračun sa tada već početnim organiziranim oblicima kriminala, pretvorbom privatizacijskog. Predsjednik Tuđman se tu žestoko borio na to. Mi smo i članove HDZ-a isključivali, pokretali su se, poništavali su se određene privatizacije, određene pretvorbe. A predsjednik Tuđman je neprekidno na tome inzistirao. I nije korektno prema predsjedniku Tuđmanu, koji se doista zauzimao za politiku čistih ruku. Nije korektno, ne mislim na vas da ste vi to mu spočitavali, ali oni koji mu je to i dan danas spočitavaju neku njegovu odgovornost za grabež. Mi smo, došlo je doista do jedne pojave, pojave onoga grabežljivoga, okrutnog, bezobzirnoga oblika kapitalizma koji se je počeo isto učahuriti. Ali Tuđman je to želio presjeći i uporno je radio na tome. I jedan dio i nas koji smo bili i u vladi, koji smo bili i u saboru, se žestoko borio protiv toga. Ali samo je, kratko, problem je i samog modela. Bilo je alternativa. Mi smo već imali nekakva iskustva i slovenski i češki model pretvorbe privatizacije koji bi u velikoj mjeri spriječio. Činjenica je da su te tvornice dobivali bivši menadžeri, socijalistički menadžeri, komunistički direktori, sada članovi vladajuće stranke. I da je to bio kriterij, vi nemate SDP-ovi ni tih, ne znam, HSLS-ovih tajkuna. Ali, dragi kolega Vidović, ne može se zato optuživati... Ja, ali Tuđman je bio predsjednik, ja govorim, Tuđmanu. Ne možemo to... Postojale su vlade, postojale su ministarstva, postojale su agencije. Ali ja kažem, to je bilo u tom vremenu, pa ne možeš samo ono što je dobro, ne moraš preuzeti odgovornosti za ono što ne valja. Gospodin Škara Ožbolt, onda idemo na gospodina Nazora, još imam jedno pitanje, a pri kraju smo emisije. Da, ja sam dakle, tu. Dakle, samo jednu rečenicu. Samo jednu rečenicu. Kada, šta mislite da je predsjednik Tuđman bio ekspert za privatizaciju i pretvorbu? Nije. Ma jasno, bio je za druge stvari. Dakle, prihvaćao je mišljenja i savjete i prijedloge onih ljudi koji su bili stručni za to. Pa je tako i bio jedan razgovor o koji model će se prihvatiti model privatizacije u Hrvatskoj. Da li slovenski, mađarski ili češki. Pa se na kraju slovenski odbacio. Nije on o tome odlučivao, nego su mu davali savjete da je možda najbolji mađarski. Pa evo kako su prošli Mađari, prošli su isto kao i mi. Da. Da. Evo, ja sam laik, pa ja stvarno ne razumijem se o gospodarstvo i to, nego evo sad mi je nekako to slušam i ne vjerujem, znači Tuđman je kriv za sve. Imamo trodiobu vlasti, stvoreni su neki mehanizmi demokratskog društva, pa trodioba, naglašavam, neke sustavne institucije morale odraditi svoj dio, ali evo danas je Tuđman kriv za sve. Govorimo o privatizaciji i pretvorbi, a ne govorimo o gospodarskom stanju u kojem se našla Hrvatska 90. godine. Ne samo Hrvatska, nego cijeli prostor bivše Jugoslavije, raspad sustava. Dakle, ja čitam, evo, drugi čovjek uprave bezbednosti je na Negovanović drži pitomcima u Sarajevu 90. godine neki
neki sat, nečega i govori, evo, sve u raspadu. Urušava se sve oko nas. Marković je nešto pokušao, nije uspjelo. Evo, sada u ovom trenutku u Srbiji imate 264 preduzeća, kako on kaže, koja treba ugasiti, ali mi kao glumimo neku socijalnu državu, zadužujemo se i to je sve išlo kragu. Gledajte dokumente, tada raspada se sustav. Sad je samo problem privatizacije i pretvorbe, ali evo kao laiku, molim da mi neko objasni, predsjednik Tuđman je umro 1999. godine. Hrvatska je uz svu pljačku, lopove koji su bili u vlasti, kao da rata nije bilo, znamo, pošto je jedan metak, pošto je jedna maljutka. Mi bili smo u dugu, ispravite me ako nije točno, negdje manje od 10 milijardi dolara. Da. I onda su došli stručni i pošteni do dana danas. I di smo danas? Stečajevi, predstečajevi i tako dalje. Samo je bitno ono razdoblje rata. Neshvatljivo mi je kako jednostavno se zanemaraju ove stvari poslije. Gdje smo mi, gospodo, danas? Rat je završio 95. Predsjednik Tuđman je umro 99. godine. A mi smo, i što je najvažnije, što je sve to privatizirano? Što je sve išlo u pretvorbu? A što je ostalo u državnom vlasništvu? Koje su strateške firme ostale u hrvatskom vlasništvu do 99. Gdje su one danas? Gdje smo mi danas, zahvaljujući tome? To je neko učinio nakon Tuđmana. Ajmo malo i o tome razgovarati, a vratimo se na ovu temu. Dakle, biti u onim okolnostima ratnim, imati u tom ratnom uvjetu, imati goriva, imati struje, imati osim Dalmacije do Peruće do 93. godine, uspjeti držati tu ekonomiju u takvim okolnostima, okupacije trećine teritorija, prekida komunikacija itd. Ljudi moji, čudom smo preživjeli 1991. godinu. Za one koje su bili na prvoj crti, znaju da smo visili o niti, da je to bila borba za opstanak hrvatskog naroda i Hrvatske. Kad kažem hrvatskog naroda, onda mislim i na Bosnu i Hercegovinu na kojoj se rat prelio. To su stvari koje mi danas, kao da je to bila neka video igrica, pa eto, te okolnosti, kako ste vi rekli na početku, kontekst vremena, kako mi to možemo danas zanemariti? Bili smo sretni da smo preživjeli. Ja se sjećam 15. siječnja 1992. godine kad smo međunarodno priznati. Takvo veselje je bilo samo 5. kolovoza kad je objavljeno da je 95. godine da je oslobođena Knin. Da vidimo samo pri kraju smo emisije što kažu naši gledatelji, što mislite o Franji Tuđmanu. Ante Matić realno nije bio svetac, a nije bio ni toliko loš kako su ga opisivali poslije njegove smrti. Imao je dosta mana, ali treba reći da mu svi predsjednici i premijeri poslije njega nisu ni do koljena. Franjo Lukačin, Tuđman je bio kolos, bez njega bismo i danas bili u SFRJ-u. Zanimljivo je da ni nakon 20 godina nisu ispravili njegove navodne greške. Blaž Car, Tuđman je kao antifašist stvarao Hrvatsku u Jugoslavenskoj uniji, a kasnije u Europskoj uniji, obranio njene granice. Pozitivno, negativno je pokušaj dijeljenja BiH, pretvorba i srozavanje ljudskih prava. Drago Vidić, razborit, karizmatičan, odlučan i hrabar, državnik u punom smislu riječi. Životna djela su mu pobjeda u ratu i neovisna Hrvatska. Damir Rupčić, o mrtvima sve najbolje, ali bilo bi dobro znati zašto iz Pantovčaka nije htio maknuti bistu Tita. Rudica Maraković, Tuđmanova politika bila je savršeno zamišljena na papiru i prezentirana u njegovim govorima. Međutim, katastrofalno su je provodili ljudi kojima je dao svoje povjerenje. 20 godina poslije u teškoj smo situaciji na svim područjima. To je to od komentara. Za kraj imamo još minutu. Gospodine Šeks, je li Hrvatska 20 godina poslije onakva kako mi je zamišljao Franjo Tuđman? Predsjednik Tuđman je zamišljao i ostvario Hrvatsku kao suverenu, nezavisnu, demokratsku državu, kao dio slobodnog svijeta, projektirao i zamišljao kao članicu Europske unije, to se ostvarilo, kao dio Sjevernoatlantskog saveza i to se ostvarilo, ali na njegovim nasljednicima je da ostvare i druge njegove vizije i projekte, a to su one koji se odnose na Hrvatsku kao državu socijalne pravde i pune vladavine prava i zakona. I pomirbu. Pomirbu svakako. Ja mislim da će i sadašnje generacije konačno doći i na taj ugaoni kamen hrvatske stabilnosti. Hvala vam puno na večerašnjem sudjelovanju u emisiji 20 godina nakon smrti prvog hrvatskog predsjednika. Hvala vama poštovani gledatelji što ste bili s nama. Gledajte Otvoreno sutra u isto vrijeme. Ugodan ostatak večeri. Doviđenja.